Predsjednik Raisi je rekao da su trenutak i mjesto za odmazdu koju nije izričito spomenuo, ali na nju mislio, u rukama iranskih vlasti. Prisustvovao je ukopu i skupu u Kermanu zbog sigurnosnih mjera organizovanih u gradskoj džamiji, a ne na ulicama. Okupljenima se obratio i vrhovni zapovjednik iranske revolucionarne garde Hossein Salami, koji je nakon uzvikivanja prisutnih da žele odmazdu rekao da će se Iran osvetiti za prolivanje krvi u srijedu. Dodao je i da su protiv arogantnih svjetskih sila već poduzeti koraci u vezi sa smrću mučenika, kako je nazvao ubijene. Ovo je retorika koju slušamo u Iranu od srijede i napada u kojima su ubijeni deseci ljudi. Ta brojka bi se mogla i povećati. Malo ću vam pojasniti kontekst onoga što se desilo u Kermanu. Iranci ove događaje povezuju s aktuelnim regionalnim sukobom i napetostima. Ne mogu ih vidjeti kao događaje izolovane od onoga što se dešava u regiji.